Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Pravo kroz život. Proteklog je tjedna hrvatska javnost podržala prosvjed podrške cjelovitoj kurikularnoj reformi te u većim hrvatskim gradovima poručila: Hrvatska može bolje. Više od 20.000 ljudi na Trgu bana Jelačića podržalo je kurikularnu reformu školstva. Moto prosvjeda Hrvatska može bolje odjekivao je ulicama grada, a svoj glas su podigli učenici, profesori, studenti, roditelji. Sve za bolju budućnost koju toliko težimo, za budućnost naše djece za koju želimo da su sposobni i puni znanja, najviše onog praktičnog, što je možda i najvažnija točka ove reforme. Bitno nam je da naša djeca uče i da je budućnost za njih otvorena. Što vam smeta u današnjem obrazovanju? To što je užasno nefleksibilan i zatvoren za neke nove stvari. Pa prvo mi smeta to što sam bila dio ove kurikularne reforme, pisala sam program za etiku i onda su posumnjali u naše kompetencije i htjeli su odlučivati o tome kako će izgledat neko drugi koji nisu imali veze s tim. Recimo, to me najviše smeta. Tko se to umiješa u posao struke u stvaranju nove kurikularne reforme i zašto, pitaju se i sami učenici. Oni su pak jasno pokazali da je za promjene krajnje vrijeme. Mi učenici ne želimo više biti dio lošeg eksperimenta političkih nesposobnih stranaka. Ne želimo biti taoci nespretnih i neodgovornih političkih elita. Ne želimo biti puki štreberi koji će samo biflati i ponavljati, već želimo biti učenici koji će razmišljati, želimo biti kreativni, želimo konstruktivno raspravljati. Da je školstvu potrebna modernizacija smatra i najpoznatiji profesor matematike u Hrvatskoj, Toni Milun, koji je sam začetnik inovativnih načina prenošenja znanja. Svijet se tako ubrzano mijenja, to moramo znati. Naše obrazovanje se već 30 godina nije promijenilo, ostalo je na mjestu. Kad pogledamo, u trgovinama se otvaraju samouslužne blagajne, Google ima automobile koji sami voze. To je budućnost. S jedne strane, ukidaju se radna mjesta koja su ovako manualna, jednostavnija, a s druge strane stvara se fantastičan broj novih poslova vezanih za računarstvo, za digitalni svijet, a to je ono zapravo što mladi ljudi žele. Za zaostali obrazovni sustav prosvjednici su optužili sve vlade u posljednjih 20 godina. Stoga se može zaključiti kako prosvjed ipak nema političku pozadinu. Ako su ga ispolitizirali, a šta ću ja? Ovdje podržavam isključivo struku i znanje. Ovaj prosvjed je prosvjed učitelja, roditelja i učenika. Tako da ga niko ne može okarakterizirati kao politički prosvjed. Mi smo jasno rekli da nam ne treba politička podrška, jer političke podrške trebalo biti do sada. Da je bilo političke podrške, i to stvarne, a ne samo deklarativne, tada ne bi niti došlo do ostavke Borisa Jokića i stručne tima. Zato mi učenici pozivamo odgovorne osobe koji su puno bolje plaćeni od mojih profesora, da puste struku ispred obrazovanja, da maknu svoje šape iz ovog procesa u koji je uloženo bezbroj, zaista bezbroj dobrovoljnih radnih sati, jer ako to ne vjeruju, neka ne pogledaju samo mene, nego neka pogledaju u oči sve ove učenike, sve prosvjetne radnike diljem ove zemlje, jer i mi s ovog mjesta dobra i čista srca poručujemo da Hrvatska može i mora bolje. Promjene su važne, ali je i važno tko će ih provoditi. Ovaj prosvjed je pobjeda demokracije i velik korak naprijed kako bi u budućnosti što manje djece razmišljalo na ovaj način. Zapalite škole! Hrvatska može bolje. Na prosvjedu na Zagrebačkom trgu bana Josipa Jelačića sudjelovala je profesorica Željka Winkler, koja je zadovoljna odazivom i podrškom građana. Jako, baš sam bila ponosna i sretna. To je bilo tako sve na jednom lijepom nivou, bez jednog incidenta, bez jedne vulgarne riječi, i vidim da su građani
A manje više su to vjerojatno roditelji kojima ne treba ni televizija, ni niko da kaže da nešto u obrazovanju ne treba i da treba mijenjati. Mislim da obrazovanje postaje svima bitno kad dobiju svoju djecu, pa se onda s njima probijaju na neki način kroz taj sustav školstva. To je jedna stvar, a druga stvar čini mi se da napokon obrazovanje dobiva neki medijski prostor. Dok je s jedne strane sretna zbog odaziva, s druge strane nezadovoljna je jer su se u pitanje dovele kompetencije osoba koje su sudjelovale u pisanju kurikularnih dokumenata. A možete si misliti. Dakle, osim što sam odrađivala cijelu svoju nastavu, svo slobodno vrijeme, sam zapravo radila na tom dokumentu. S tim da, recimo, evo kolegica iz Rijeke sa fakulteta u Rijeci je putovala, dakle, u 5 ujutro bi sjela na autobus da bi u 9 bila u Zagrebu, da bi onda cijeli dan radili. I u principu stvarno smo imali rudarski posao, kako bi se to reklo, puno smo se trudili, radili i bila sam na kraju iscrpljena, ali i zadovoljna. Ali mislim da smo iznjedrili jedan dobar dokument. I sad, odjedanput politika želi staviti neku osobu koja niti luk jela, niti mirisala, niti je kompetentna. A kad mislim kompetentna, mislim ili se bavi tim područjem ili radi u školi. Dakle, naše stručne skupine su sve bile napravljene od 50% ljudi iz prakse i 50% ljudi iz fakulteta za određeno područje. I sad odjedanput sve što ste radili, na što ste ponosni, neko kaže, evo, naš ministar kulture je baš konkretno rekao da mi nemamo kompetencije za to. Pa naravno da se čovjek osjeća kao da ima zavezane ruke i nekoga šamara. Dakle, apsolutno, niti mogu argumentirati, niti me itko išta pita. Strašno. Na prosvjed je došla jer je bila dio kurikularne priče. Javila se na natječaj i posljednjih nekoliko mjeseci. Radila na pripremi kurikularnih dokumenata. Stvarno da. Pa ja radim u školi 18 godina i predajem povijest, filozofiju, logiku i etiku. Znam šta bi trebalo i kako bi trebalo raditi s đacima da to bude njima uspješnije, zanimljivije i da na kraju krajeva ima nekakve konkretne ishode. Imala sam ideju i kad sam čula da se raspisuje natječaj, htjela sam se javiti. Za etiku sam se prijavila zato što je to bio predmet na koji sam mogla se prijaviti, odnosno raditi na reformi, a da ne odem iz škole. Da ne stvaram probleme u školi, ali ako ode profesor recimo za povijest, da sam se prijavila, onda bi otišla iz škole i onda bi po cijele dane samo to radila. Kriteriji su bili rad s učenicima i pismo motivacije. Dakle, ja sam u svom pismu motivacije napisala kako ja vidim, kako bi se mogla promijeniti nastava etike, što bi se tu moglo raditi i javili su mi da sam prošla. Petero ljudi je izabrano iz cijele Hrvatske za rad u mojoj stručnoj radnoj skupini iz etike i zanimljivo je to da kad sam došla tamo, da sam ja prvi put u stvari vidjela sve te ljude s kojima ću raditi. Znači, to nije bilo ono što, najbolje mi kad sretnem nekog na cesti, kaže to ti je sve politički motivirano i onda je onak, ne znam uopće šta bi rekla. Jer u principu, evo, ja sam doista se javila na natječaj i pozvali su me na temelju mojeg motivacijskog pisma i referenci koji imam u radu s učenicima. Iskustvo u školi, motivacijsko pismo, pridonijeli su da postane dio ove priče. Rad na kurikularnoj reformi je trajao od 9. mjeseca, s tim da smo imali točnu metodologiju. Dakle, nismo se mi sad sreli, pa sad kako bi mi to mogli, nego smo imali na neki način vođeno. Prvi dio je bio da smo dobili 10 svjetskih kurikuluma iz etike, ne znam, Finska, Kanada, Australija, Njemačka. Proučavali smo te kurikulume i vadili smo ono što nam se čini najzanimljivije, ono što se može koristiti kod nas i ono što mi se čini da bi bilo jako dobro. Drugi dio je bio izvaditi sve što je u današnjem kurikulumu našem dobro. Dakle, ovo nije bila nikakva radikalna reforma. Znači, sigurno da nešto valja. Znači, to što valja ostaviti, ono što valja vani uspješno prepisati i u principu na neki način napraviti
tu sinergiju stranog, našeg, onog što je već bilo, ono što bi moglo biti, s tim da smo imali nekakve smjernice u smislu šta želimo. Želimo poduzetnog učenika, želimo samostalnog učenika, odgovornog učenika, učenika koji razmišlja i koji rješava probleme kad dođu pred njega. Dakle, ne pripremljene probleme, nego nekoga koji će biti sposoban snaći se u bilo kojoj novoj situaciji. To su bile smjernice kad smo smatrali kako stvoriti nastavu koja će stvoriti takvog učenika. Kao i svake godine, grad je dodijelio nagrade učenicima srednjih i osnovnih škola koji su polučili iznimne uspjehe na natjecanjima znanja i vještina. A svaki uspjeh učenika podsjeća upravo na to u kojoj mjeri je škola te stjecanje znanja putem nje važno. Dobili smo nagradu zato što smo napravili jedan jako lijepi film koji se zove Simboli mržnje. Dobili smo evo ovu lijepu knjigu i diplomu od grada Zaprešića. Jako smo ponosni na ovu nagradu pošto smo dobili jako puno nagrada ovako po van i po filmskim revijama, pa je zaslužno da dobijemo od grada. Učenik kojeg ove godine valja istaknuti kao najuspješnijeg je Tin Župančić, koji je na nekoliko natjecanja ostvario zapažene rezultate. Prvo mjesto na županijskom natjecanju iz fizike, prvo mjesto na županijskom natjecanju iz informatike, prvo mjesto na županijskom natjecanju iz matematike i drugo mjesto na državnom natjecanju iz matematike. A osim ove, Tin je osvojio i još jednu važnu nagradu. Nevjerojatno je čast primiti ovakvu nagradu od grada. Dobio sam knjigu o Zaprešiću povodom 20 godina Zaprešića i kasnije će škola uručiti nagradu od nekoliko tisuća kuna za učenika godine srednje škole Banovac Pjelačić. Dio zasluga za njegove, kao i uspjehe ostalih učenika, pripada i njihovim profesorima. To je potvrda rada naših mentora, nastavnika, koji su utkali dio sebe u uspjeh tih učenika. A učenici, velim, rade na sebi i marljivo se pripremaju za neke druge faze obrazovanja. Ove godine učenici osnovnih i srednjih škola sa zaprešićkog područja osvojili su 80 nagrada na različitim natjecanjima. I taj njihov uspjeh uvijek iznova nas podsjeća na to u kojoj mjeri je obrazovanje važno, u kojoj mjeri je škola zapravo ono najbitnije u životu i zašto moramo ulagati u mlade da bi nam sutra budućnost bila progresivna, jer njihov uspjeh nama jamči bolju budućnost. A osim garancije bolje budućnosti, ovi vrijedni mladi ljudi potvrđuju da je Zaprešić zaista grad znanja. Velik broj nagrađenih učenika i učenica pokazuje da učenici kroz svoje obrazovanje razvijaju sposobnosti i vještine, te primjenjuju znanje. No što je s ostalim učenicima, koji su također dio tog istog školskog sustava? Ono što sam vam rekla da zapravo je usmjereno na sadržaje. Sadržaja ima jako puno, pogotovo recimo u gimnazijskom obrazovanju. Sad vi imate jedno 16 predmeta u kojem je zapravo svaki predmet je fakultet u malom. I učenici jesu zasićeni i toliko se usmjeravaju na pamćenje tih sadržaja, savladavanje sadržaja, da zapravo zanemaruju sve svoje druge vještine. A oni su sad ono u naponu. Njihove vještine i njihove sposobnosti baš u ovim godinama bi trebale biti na vrhuncu i razvijati se. Probleme sa savladavanjem gradiva i pamćenjem informacija trebale bi riješiti smjernice cjelovite kurikularne reforme. Učenici koji tamo sjede, koji su u otporu, znači, kad je čovjek u otporu, onda nema šanse da išta uđe. I u principu nauče to u tom trenutku da zadovolje neku formu i nakon toga ništa. Ništa. I osim toga, vi sami znate informacije i znanja koja ne obnavljate i ne ponavljate, one prolaze. Vi znate svoj broj telefona od prije 15 godina. Ja ne znam. Zato što ga ne koristim. Ne? Tako da u principu ne mislim da će stvarati fah idiote, zato što su uglavnom već i teme interdisciplinarne sve više. I danas nije problem naći informaciju. Vi danas kad ste na klik miša sa svakom informacijom, dakle, ne treba više vama profesor ili neki predmet da bi imali neku opću kulturu o nečemu. Ne? Ali ono čim se bavite sa strašću i ono oko čega ćete istraživati, pa to mora biti nešto što vas zanima.
Da, ja ne znam, ali mi često govorio, bila sam na televiziji, ja nemam pojma, ne gledam. Cjelovita zato što uzima u obzir apsolutno cijeli sustav obrazovanja. Dakle, od prvog osnovne do četvrtog srednje. Znači, ne radi se sad, idemo sad samo strukovne škole, idemo sad samo srednju školu, nego ta promjena koja bi trebala promijeniti ciljeve učenja. Dakle, da cilj učenja nije više poznavanje nekog sadržaja, koji, evo, vjerojatno i sami znate, zaboravite u nekom trenutku, nego je zapravo razvijanje sposobnosti vještina. Snalaženje u ovom svijetu, primjenjivo znanja koje se uči. Naravno, to se ne može u osnovne škole raditi na jedan način i sad u srednjoj to traži, nego apsolutno od prvog osnovne će krenuti takav sustav. Cjelovito zato što su napravljene, dakle, područja kojima se bavi, pa su prvo napravljene grupe za ta područja, hoće bilo to prirodno, humanističko, a onda su napravljeni predmetni posebno, onda međupredmetne teme, na primjer građanski odgoj, koji će se točno vidjeti koje teme će se građansko odgoja obrađivati na u kojim predmetima je, kako, koliko sati i tako dalje. A ono što je na neki način mantra je izbornost. To je ono što barem moji đaci se svi vesele, da u trećem srednje, na primjer, će se 30% predmeta birat, a u četvrtom srednju 50%. To znači, ako je neko talentiran za prirodne predmete i želi i danas sutra studirati kemiju ili nešto na prehrambenom, tehnološkom ili farmaciju, onda on sigurno baš neće uzimati sociologiju, filozofiju, a s druge strane netko ko će studirati pravo, možda neće uzeti toliko kemije i fizike. I onda će se već tu usmjeravati, sigurno da će biti motiviraniji za rad, a samim tim i uspješniji. U kurikularnim dokumentima iz predmeta etika predviđen je veći angažman učenika. Da, recimo, evo, ja ću vam konkretno reći za predmet koji sam ja radila. Dakle, bit će jako puno projekata, bit će puno istraživačkog rada, dakle, oni će biti aktivniji u cijelom sustavu nastave i onda će se od njih očekivati da zapravo na neki način se još više angažiraju, ali će taj angažman biti njima prihvatljiviji i na kraju krajeva će u ishodu imati razvoj tih nekih sposobnosti i vještina koje će im trebati za daljnji život. Dominik Fistrić iz Pušće sudjelovao kao član tročlane najmlađe pobjedničke ekipe Zagrebačke 15. gimnazije. Ovogodišnje završeno međunarodno informatičko natjecanje, koje je održano u američkom gradu Naša, bilo je posebno za učenike MIOC-a. Osvojili su dvije zlatne i jednu srebrnu medalju. Jako smo ponosni svi i sretni što smo takve rezultate postigli. Naravno, pripremali smo se puno za to i zasluženo smo pobjedili, ali i dalje smo bili iznenađeni koliko dobri su zapravo rezultati bili. Gospođa Konača, načelnica. Natjecanje se sastojalo od dva dijela. Veći dio je teorijski s rješavanjem kratkih problema, a u drugom dijelu učenici su dobili programerski zadatak koji se rješava u programerskom jeziku po vlastitom izboru. Pa natjecanje bilo je dosta napojno, to je dugačko natjecanje, traje cijeli dan, prvo 3 sata pa malo odmora pa 45 minuta, tako da to je sve veoma stisnuto. A konkurencija je dosta velika, ima puno dobrih američkih škola, dobre konkurencije iz drugih zemalja, tipa Rumunjske, tako da trebalo je puno se potruditi, bilo je stresno, ali eto, uspjeli smo. Programiranje i informatiku posebno voli i Dominikova sestra, koja sudjeluje na natjecanjima. Pa ja sam zapravo zavolila informatiku kad sam brata išla odvest na radionicu, to je bilo s 5 godina. I od tada sam rekla sam hoću ja probat, pa i onda sam probala i eto, zavolila i našla se u tome. Pa. Dominikov uspjeh proslavili su učenici i djelatnici osnovne škole Pušća, koji su sretni i ponosni na ovaj zlatni rezultat. Ko smo ponosni i sretni, to je bilo za očekivati, stvarno on je genijalac i jednog dana očekujemo od njega da će biti u Googlu, Microsoftu ili nekoj sličnoj firmi. Ovakvi rezultati ne čude, jer je Dominik uvijek razvijao vještine i primjenjivao znanje koje stjecao u školskim klupama. Pa ima dobro logičko razmišljanje, inteligentan, fotografsko pamćenje, znači baš pametno, nadareno, darovito dijete.
Osim podrške škole, Veronika i Dominik dobivaju podršku iz Zagrebačkog računalnog saveza. Pa samo natjecanje, imali smo dosta priprema za to i tu u školi i u našem savezu i potpora je mama i razred, pa sve nekako lakše i to. Puno smo se pripremali, trudili smo se oko toga, mentor i naši puno se brinu oko toga da se pripremimo kako treba za to i da ono, na kraju to bude nekako. Dominik njeguje ljubav prema informatici i programiranju još od početka osnovnoškolskog obrazovanja, a smatra kako bi informatika trebala dobiti zasluženo mjesto u obrazovanju svih učenika. Pa još u prvom razredu sam se počeo baviti programiranjem općenito i znači natječem se od trećeg razreda. Prvo sam išao na županijsko, u četvrtom na državno i od tada svake godine na državno, uvijek bio među prva tri. I tako to se nastavilo sada sa informatikom. Može li Hrvatska bolje i hoće li se provesti cjelovita kurikularna reforma, preostane nam za vidjeti u narednom razdoblju. Ja mislim da je to dobra ideja, da bi trebalo više dati izbora djeci, pogotovo takve stvari. Također trebalo bi informatiku uvesti kao obavezni predmet, te mislim da je ta reforma dobra stvar. Zapaženi rezultati koji su postali dio medijskog prostora, kao i težnje roditelja, učenika, učitelja i stručnih djelatnika za bolje obrazovanje, pokazuje da obrazovanju treba cjelovito pristupiti, te da je važno čuti one koji o njemu žele, znaju i mogu nešto reći. Pa Hrvatska može bolje, evo, vidjeli ste kao prvo zbog svih tih profesora koji su uspjeli iznjedriti taj dokument. Dakle, da se malo možda osvrnemo i na financijski dio priče. Mi smo dobili honorare za taj dokument koji smo radili 6 mjeseci, međutim, evo, konkretno ja sam predstavljala kurikularnu reformu u Zadru, u Varaždinu, u Krapini, sjela sam u svoj auto, natankala za svoje novce, otišla tamo, cijeli dan bila i vratila se nazad, to mi nije plaćeno. Dakle, postoje ljudi koji još uvijek imaju entuzijazma, pa čak i volontirati, uložiti neka svoja sredstva za dobrobit. S druge strane, kad nas se pokušava zaustaviti, evo, ipak ona tiha većina se oglasila i osjećam da imam podršku građana i zato mislim da će Hrvatska definitivno bolje. Može li Hrvatska bolje i hoće li se provesti cjelovita kurikularna reforma, preostane nam za vidjeti u narednom razdoblju. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Pratite nas na redakciji zapad.tv i Facebook televizije Zapad. Vidimo se za 2 tjedna. Lijep pozdrav!